vašeg upita za uhićenje u toku današnjeg prijepodneva suca Zvonka Vekića, te informacije koje smo dobili od vas iz medija, mogu reći da kao sud mi o tome nemamo nikakvih saznanja, osim što smo danas dobili tu informaciju da se istraga vodi i dalje u Zagrebu. Suci Zvonko Vekić, Darko Krušlin i Ante Kvesić, kao što je poznato, oni su udaljeni od obnašanja sudačke dužnosti u travnju ove godine i sukladno odluci, to je udaljenost dužnosti, oni primaju 50% plaće dok traje ovaj postupak. Evo, koliko je za sud i suce, koliko vam šteti? Svakako šteti ugledu suda i neugodno nama, jer su to radi o našim kolegama i uvijek je takav jedan stres kada se u nekoj kući dogodi da je neko u takvom nekom postupku i nije ugodno. Ali suce trudi da i dalje radi kako treba, zakon to je savjesno, radi povjerenja građana i vraćanja tog povjerenja koje je narušeno i ovakvim pojedinačnim ekscesima. Prvo je pokrenut stegovni postupak predlogom predsjednika suda protiv dvojice sudaca, a kasnije kada je otvorena formalna istraga protiv trojice sudaca, Državno sudno vijeće je dobilo taj predlog od našeg predsjednika suda i Državno sudno vijeće je odlučilo da postoje svi uvjeti da se kolege udalje s dužnosti zbog trajanja i otvaranja istrage protiv njih. Dok traje kazneni postupak protiv njih, oni su udaljeni s dužnosti. Postoji neki rok za stegovni postupak, ali to sad nije u pitanju, ovdje je kazneni postupak. Ja ne mogu o tome govoriti, to su okolnosti koje se istražuju i vodi se istraga.